Znamo da sve to skupa nekako počinje sa danom rođenja Matija Vlačića, to je 3. ožujak, kada će sve početi u školi Matija Vlačić i Lirik, gdje ćemo mi pokloniti jednu originalnu knjigu Matija Vlačića koju smo nedavno otkupili. Priprema se kazališna predstava kako bi našim građanima čim više približili Matiju Vlačića. Kojeg doista možemo nazvati povijesnim, jer ovakvu okruglu 500. obljetnicu doista evo, čini nas ponosnima i počašćenima. On je doista u pravom smislu građanin Europe i na neki način čak možemo i kazati da je rođenjem Labinjan, a za svojim življenjem, svojim stvaranjem, svojim utjecajem jeste već u 16. stoljeću bio građanin Europe, upravo one Europe čiji smo mi danas dio. Jedan najveći dio programa upravo tako namijenjen širokoj populaciji, popularizaciji misli i dijela Matije Vlačića i Lirika i smatramo to doista jednim događajem vrlo vrijednim, izuzetnim događajem godine, ja ću reći iz razloga što nećemo imati samo priliku predstaviti Matiju Vlačića i Lirika, nego ćemo predstaviti i sami sebe.